Cijene testova po županijama, PCR da su jako različite. Sličan, da je cijelo postupno da je nekako da je bilo politiko, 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 da je bilo
OK, bravo, la pentolita c'è la pentolita. Ah, choice. Za današnji dan, izvolite. Hvala gospodine potpredsjedniče, dobar dan svima. Prošla su 392 dana od pojave koronavirusa u Hrvatskoj. U protekla 24 sata zabilježeno je 150 novih slučajeva osoba pozitivnih na ovaj virus, tako da je trenutno broj aktivnih oboljelih slučajeva 6280. Ukupan broj pozitivnih osoba od 25. veljače 2020. do danas je 257.789 osoba. Od početka epidemije testirano je 1.477.537 osoba. U protekla 24 sata je testirano 2.521 osoba, a postotak pozitivnih je 5,9%. Na bolničkom liječenju je 1033 osobe, od kojih je 95 na respiratoru. U odnosu na prethodni dan, 12 je više na respiratoru bolesnika. Istovremeno u bolnice su zaprimljene 92 osobe, a otpušteno 20 osoba. Do danas se ukupno oporavilo 245.723 osobe, a 777 u posljednja 24 sata. I u protekla 24 sata imamo preminulih 13, tako da je ukupna brojka od početka pandemije do danas 5.786 preminulih osoba. Među jučerašnjim preminulima samo jedna osoba nema evidentirane komorbiditete, to je ujedno i najmlađa umrla osoba u dobi od 60 godina, dok je prosjek preminulih 77,8 godina i sve osobe druge su imale multiple komorbiditete. U samoizolaciji je 21.879 osoba. I zaključno sa prethodnim danom, utrošeno je 390.657 doza cjepiva i cijepljeno 311.448 osoba. S jednom dozom je cijepljeno 232.239 osoba, a docijepljeno, znači završeno cijepljenje, za 79.209 osoba. Hvala vam. Hvala vama. Primarius Capak, izvolite. Hvala lijepa svima. Dobar dan. Kao što ste čuli, danas smo imali 150 novoregistriranih slučajeva COVID-19 bolesti od 2521 testiranih u zadnja 24 sata.
tjedan dana prije, 15.3. imali smo 129 novoregistriranih od 2563 testirana i tjedan dana prije toga, 8.3. imali smo 94 novo oboljela od 2178 testiranih. U ovome tjednu od 16.3. do 22.3. imali smo ukupno 6615 novih slučajeva bolesti, a tjedan dana prije, od 9.3. do 15.3. imali smo 4566 novo oboljelih. Brojka od ovoga tjedna je za 44% veća nego ukupna brojka iz prošlog tjedna. Trenutna prosječna incidencija na 100.000 stanovnika 14 dnevna u Hrvatskoj je 273,5. Najnižu ima Virovitičko-podravska županija 67,8, a najviša je trenutno u županiji Primorsko-goranskoj 759,9. Na ljestvici zemalja Europske unije po 14-dnevnoj stopi incidencije Hrvatska zauzima 8. mjesto. Bolju incidenciju, nižu incidenciju od Hrvatske ima Litva, Njemačka, Danska, Finska, Irska, Španjolska i Portugal. Trenutno u Europi najvišu incidenciju ima Estonija, 1534,9. Ukupna kumulativna stopa smrtnosti na milion stanovnika u Hrvatskoj je trenutno 1422,6, što nas stavlja na 18. mjesto na ljestvici zemalja Europske unije. Danas imamo udio pozitivnih slučajeva u ukupnom broju testiranja 6%. U zadnjih 7 dana prosječni udio je 14,3%, a u zadnjih 14 dana, zadnjih 7 dana je 14,3%, a u zadnjih 14 dana 12,5%. I na kraju, Halmed je zaprimio 1896 prijava nuspojava na cjepivo protiv COVID-19, od toga je 1064 na Pfizerovo cjepivo, 108 na Modernino cjepivo i 722 na AstraZenecino cjepivo, a dvije prijave ne znamo na koje su cjepivo bile nuspojave. Toliko za početak, hvala. Hvala lijepa. Možemo krenuti s pitanjima. Dajana. Možda za gospodina Capaka, kako ide sada daljnji plan cijepljenja i hoće li od idućeg tjedna one ambulante koji imaju veći broj prijavljenih za cijepljenje onih starijih od 65 kroničnih bolesnika dobiti i više doza cjepiva? I što je sa prosvjetnim djelatnicima i djelatnicima u turističkom sektoru? Hvala. Dakle, mi nastavljamo cijepiti po planu, obzirom da se događa da neke ordinacije liječnika obiteljske medicine dobiju više cjepiva nego što im treba za drugu skupinu, dakle za osobe starije od 65 godina i za kronične bolesnike. Oni onda to cjepivo naravno trebaju potrošiti na osobe mlađe životne dobi sa kroničnim bolestima i nakon toga na bilo koga drugoga da cjepivo ne propadne. Mi smo sada negdje na prvoj trećini druge faze cijepljenja i nastavljamo sa njom, a kad završimo sa drugom fazom, onda ćemo prioritizirati sve ove ostale osobe mlađe životne dobi. Naravno da tu će biti i neki gospodarski elementi za koje naravno mi epidemiolozi ne možemo odrediti prioritete, nego će oni biti dogovoreni interdisciplinarno na razini nacionalnog stožera. To odnosi na djelatnika u turizmu. Može još pitanje da... Pitanje je vezano za cijene testiranja po pojedinim županijama. Razlikuju se, dakle, zašto je to tako i može li se to na neki način korigirati? Hvala. Možda za... Dakle, HZZO, dakle, naša kuća za zdravstveno osiguranje je odredila cijenu testiranja. To je 390 i nešto kuna za PCR test i 104 kune za brzi antigenski test. Dakle, svako onaj ko dobije uputnicu od svog liječnika obiteljske medicine ili od pedijatra ili bilo koga drugoga da se testira,
HZZO-u se naplaćuje, dakle, ta cijena. Ustanove koje obavljaju testiranje, a koje su u državnom ili županijskom vlasništvu, imaju mogućnost da odrede tržišnu cijenu testiranja za one koji žele platiti svoje testiranje i to je onda naravno na njihovoj odluci, na odluci njihovog upravnog vijeća po proceduri, dakle upravno vijeće na prijedlog ravnatelja ustanove donosi tu cijenu. Što se tiče privatnih zdravstvenih ustanova, one su potpuno na tržištu i one određuju tržišno cijenu svojih testova. Dakle, ono što je bitno, ono što svako može dobiti uputnicu za testiranje, osim ako nisu neki drugi razlozi i potrebe za testiranje, kao na primjer putovanje, i to se naplaćuje 390 kuna. A ostalo je tržišna kategorija. Može sam vaš potpitanje, novo pitanje što se tiče prosvjetnih djelatnika. Hoće li oni onda biti recimo u toj prioritetnoj trećoj skupini zajedno s turističkim djelatnicima i kada bi oni mogli očekivati cijepljenje? Jesu li tu uključeni odgajatelji u vrtićima? Dakle, oni su zbog toga što imaju brojne kontakte, sasvim sigurno među prioritetima epidemiološkim, ali rekao sam da će tu ući neki gospodarski prioriteti, a prije svega to naravno ovisi o količini cjepiva koju ćemo zaprimiti u sljedećih nekoliko mjeseci. Dakle, mi računamo da će te količine cjepiva sada u drugom kvartalu biti puno veće i da ćemo imati mogućnost onda raspoređivanja i po epidemiološkim i po gospodarskim prioritetima. Dobro, onda nastavno na to možete nam reći što nas očekuje u drugom kvartalu sad, kakva je situacija i zanima me situacija s Modernom. Koliko smo mi Moderne ukupno do sada naručili i koliko smo doza Moderne dobili, ide li njihova isporuka u redu ili oni isto imaju nekakve probleme u toj isporuci? Dakle, mi smo Moderne naručili inicijalnih doza 715.970 plus 93.600. To su dakle inicijalne doze, one za koje smo sklopili prve ugovore. Nakon toga smo dodatno naručili još 284.030 doza i top-up 10.000 doza, što je ukupno 1.103.000 doza. Do sada smo od Moderne primili 57.600 doza, što je uglavnom prema onim nešto malo zaostaju za onim planom koji su obećali za distribuciju, što otprilike kao i Pfizer. Dakle, tu nešto malo su isporučili od onoga što su obećali za prvi kvartal. I možemo vas još samo kratko što se turizma tiče i COVID putovnica, kako će se određivati za osobe koje su cijepljene ruskim ili kineskim cjepivom, hoće li tu država sama odlučivati i što će biti sa svim gostima koji dolaze izvan zemalja Europske unije? Ja ću tu probati reći ovako načelno, s obzirom da su ti razgovori tek krenuli, naravno postoji draft prijedloga uredbe u kojom se postavlja pravni okvir za izdavanje, provjeru i priznavanje interoperabilnih potvrdi na razini Europske unije. One su zapravo tu kako bi olakšale kretanje. Dakle, poanta je da se onima koji ulaze u taj sustav COVID putovnica olakša kretanje, a to pak znači i bržu i efikasniju kontrolu na granicama. Postoji naravno cijeli niz pitanja o kojima se u europskim krugovima, prije svega na Koreperu u ovom trenutku razgovara. Nešto bi jasnija situacija trebala biti do kraja mjeseca, dakle mislim da 30. 31. također imaju sastanke, jer radi se zapravo dvotračno. S jedne strane se radi na pravnom dokumentu, s druge strane se radi na razmatranju svih stručnih i tehničkih detalja oko izrade tih interoperabilnih potvrdi. I recimo samo za taj dio Europska unija izdvojila 49 milijuna eura. Jedno od pitanja oko kojih je određeni krug zemalja izrazio skepsu
odnosno oni su na stajalištu da u tu interoperabilnost bi trebala ući samo ona cjepiva koja su odobrena od strane Europske komisije u konačnici, a zapravo Europske agencije za lijekove. Hrvatska nije u toj skupini zemalja, međutim o tome se još vode razgovori. Postoje naravno treće zemlje koje su se također cijepile sa cjepivima koja su odobrena na razini Europske unije i kod njih neće biti nikakav problem, jer zapravo se vodi jedan također razgovor. Europska komisija je stupila u kontakt i sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom po pitanju te globalne interoperabilnosti, ali također i sa Međunarodnom organizacijom za civilno zrakoplovstvo, jer kao što i sami izvješćujete tu i tamo u vašim informativnim emisijama, sve je veći broj aviokompanija, ne samo njih, nego i kompanija koje se bave recimo krstarenjem na moru, koje već preventivno u svojim materijalima daju do znanja da će njihove usluge moći koristiti samo oni putnici koji su cijepljeni. Naravno, na razini Europske unije se tu otvara cijeli niz pitanja, pogotovo ono koje smo i od početka i mi komunicirali, kako izbjeći diskriminaciju između različitih kategorija ljudi, jer pogotovo u uvjetima kad cjepivo nije jednako dostupno svima, tu postoji taj demografski ili generacijski, ako hoćete, problem po kojem bi ispalo da bi ovo ljeto starija populacija, s obzirom da je velika većina država ili gotovo sve su krenule tim prioritetom, bila u povoljnijoj situaciji nego mlađi građani Europske unije. Dakle, jedno kompleksno pitanje, međutim, ukoliko ostanemo kod toga da je ključ zapravo u olakšavanju onima koji mogu dokazati, odnosno koji su cijepljeni, koji su preboljeli i koji imaju test, nadamo se da će to sve skupa značiti da se neće staviti prevelika ograničenja na turistički sektor ovo ljeto. U najmanju ruku svi oni koji nisu sa PCR testovima, ili vidjet ćemo što će biti u konačnici zaključak oko brzih antigenskih testova, bi siguran sam mogli putovati i doći u željene destinacije. Nama je to kao turističkoj zemlji itekako u interesu. Dakle, ovaj posao bi trebao biti dovršen kako je najavljeno negdje do početka lipnja, međutim to ne znači da države, uključujući i Hrvatsku, neće učiniti sve što mogu kako bi ojačale i sektor turizma u razdoblju do tada, a opet u jednoj optimalnoj mjeri zaštitili živote i zdravlje i onih koji putuju, a naravno i našeg stanovništva. Evo, ako... I još samo jedno, molim vas, blic pitanje. Jeste li dobili nekakvo dodatni zahtjev Primorsko-goranske županije za pooštravanje mjera izuzev ovih strožih nadzora i online nastave s kojim su krenuli? Ono što smo objavili u petak, to je za sad to. Vidjet ćemo, počeo je današnji dan, kao što vidite, i po broju testiranja i po dinamici onoga što se radilo u nedjelju, vjerojatno i nije baš reprezentativan, tako da ćemo vidjeti što će lokalni, odnosno županijski stožeri zaključiti u ovom tjednu i što nas zapravo sve skupa čeka vezano za epidemiju u ovom tjednu, odnosno za broj novozaraženih. Što se tiče tih COVID putovnica, što će biti u tom slučaju sa onima koje se vodilo kao vjerojatne slučajeve?
Mislim, kako će oni, kad se uvedu te putovnice, moći dobiti potvrdu o preboljenju? Hoće li liječnik koji ih je tako vodio moći im izdati tu potvrdu bez tog potvrđenog pozitivnog nalaza? Dakle, način kako je postavljena dijagnoza nema veze s tim. Ako je postavljena dijagnoza, onda treba dobiti potvrdu od svog liječnika obiteljske medicine. I samo ako možete malo dodatno pojasniti ovu nabavku još dodatnih 3 milijuna doza cijepiva, sad smo ukupno naručili 8,7, je li tako? Na šta se onda to točno odnosi? Znači, naručili smo još dodatno Pfizera i Moderne. Znači, koliko čega Moderne smo, znači šta ste sad bili rekli, 264.000 dodatno, znači ovaj još se odnosi na Pfizer. Većina ovih dodatno naručenih doza se odnosi na Pfizer. Ispričavam se. Dakle, većina ovih dodatno naručenih doza se odnosi na Pfizer, ali mogu vam i pročitati što sve čini tih 8,7 milijuna doza. Dakle, mi smo naručili 2,7 milijuna AstraZenekinog cijepiva, 900.000 Janssen, JJ, 2789.926 je naručeno Pfizera, dakle u ovaj treći ugovor sa Pfizerom sasvim sigurno ulazi ta količina od 894, ali mi se nadamo da će tu biti još nekih promjena. Naručili smo 1.103.600 doza Moderne, 300.000 doza CureVacovog cijepiva, 894.000 Novavaksa i 50.000 Valneve. Možda mislim da je pitanje za profesoricu Markotić vezano za drugi COVID. Znamo da su neki pacijenti bili dva puta pozitivni. Imate li možda evidenciju koliko je takvih ljudi? Je li tu riječ o dugom COVID-u ili su zbilja dva puta imali pozitivan test, dva puta bili zaraženi? Jesu li oni radili analizu krvi na antitijela, imaju li antitijela, koliku razinu? Dobar dan, hvala lijepa. Takvi detaljnih podataka, dakle, trebamo razlikovati onu situaciju kad je eventualno netko prebolio COVID pa za nekakvih mjesec, dva, tri ponovo se pokazalo da ima simptome i pozitivan nalaz. Nemamo, dakle, definirane podatke za takve osobe, niti je vođena takva sustavna studija, ali vjerojatno bi se iz podataka barem najvećih laboratorija koji su testirali COVID mogli izvući određeni podaci i vidjeti koliki bi eventualno bio postotak takvih ljudi. Ono što se općenito zna i kod nas i svugdje je da većina takvih nije morala i trebala hospitalizaciju, osim pojedinačnih, ali definirane podatke još uvijek i obrađene u Hrvatskoj nemamo, niti u većini drugih zemalja. Ono što je dugi COVID, tu bi se moralo od slučaja do slučaja pogledati situacije i oko nekih smo dosta raspravljali. Za većinu tih koje smo mi imali nekakva iskustva u klinici je bilo zaključeno ipak, pogotovo se to događalo u početku kad se nije znala ta dinamika točna kako se razvija klinička slika, dakle oni bi počeli sa nekim blažim simptomima, ne bi imali teški klinički tijek, onda bismo ih mi poslali doma, čak bi neki imali dan, dva, tri bez temperature, pa bi onda razvili upalu pluća. Danas znamo da je to jedan normalan tijek, pogotovo se tako sve skupa odigravalo u drugom valu i u ovom trećem sve su teži bolesnici gdje ne samo da razvijaju upalu pluća, nego nažalost i dosta njih i tromboze pluća i druge komplikacije, pa i dosta kasnije problema sa post-covid razdobljem gdje ćemo sigurno značajan dio takvih bolesnika koji su preboljeli COVID morat pratiti više godina i bit će sigurno kod dijela posljedica. Jedna od najsvježijih studija, jedna možda i jedina relevantna za sada, je studija koja je objavljena u Lancetu 17.3. Uradili su je Danci. Oni su sustavno pratili oko 4 milijuna svojih stanovnika koji su više puta testirali. Prvo u razdoblju tog prvog vala negdje od ožujka do svibnja, a onda ponovo u tom drugom valu testiranja od početka rujna do kraja
prosinca. Od tih 4 milijuna ljudi, dakle njih negdje nešto više od pola milijuna su bili relevantni za praćenje u smislu da su preboljeli pa da su onda eventualno mogli drugi put biti ponovo inficirani. I ono što su oni našli su jako zanimljivi rezultati, a to je da općenito u toj ukupnoj populaciji na koju se fokus stavio, kad se gleda bez obzira na dob, zaštita je bila negdje oko 79%. Dakle, da se ne može od ponovnog oboljevanja sa rasponom negdje od 75 do 82%. Međutim, ono što je sigurno važan rezultat i rezultat koji onda poziva na akciju, to je da su stariji od 65 godina imali, nažalost, samo negdje oko 47% zaštite i to negdje od, čini mi se, 25 do 50-60% raspon, tako da je zaključak da definitivno bi se trebali docijepiti iako su oboljeli te osobe barem starije od 65 godina, jer dosta visoki rizik da se ponovo mogu inficirati bez obzira, čak i ako apstrahiram ove priče o različitim mutantama i svemu. Ono što je dobro je da nije nađena razlika između postotka, odnosno između zaštite između žena i muškaraca. Niti je nađeno za sada, to je ipak kratko razdoblje praćenja, ali razlika u tome je li bio razmak između ponovnog ovoga testiranja 3 ili 6 mjeseci od oboljenja, tako da ta dva parametra nisu, ali definitivno stariji od 65 godina su puno izloženiji riziku. To je do sada jedina studija za koju se možemo svi uhvatiti, baš onako sustavno napravljena sa kvalitetnim rezultatima. Posljednjih dana isticali ste i da... Iako još statistika to ne pokazuje, prije sastanka sam dobila od našeg biostatističara kolege Bodulića analizu. Tu se za sad još uvijek ne vidi što se tiče srednje vrijednosti da je jako pala dob. Međutim, mi primjećujemo na dnevnoj bazi da više manje su hospitalizirani negdje između 50-60 godina stari ljudi. Ima ih i mlađih i starijih. I ono, nažalost, što primjećujemo da puno brže, nažalost, punimo intenzivnu. Dakle, to što ste rekli izgleda da stoji i to su primijetile kolege u Splitu. Nažalost, u nekakvih 7 do 10 dana se jako povećao broj ljudi koji su na visokom protoku kisika, dakle to je na jedan korak otprilike do respiratora, kao i onih koji su na respiratoru, i pokušat ćemo danas, gledajući te brojeve, napraviti neke dodatne projekcije za dalje razdoblje. Ja bih se samo još kratko nadovezao na prosječnu dobu potvrđenu. Ispričavam se. Trenutak nepažnje. Dakle, nadovezao bih se na prosječnu dobu potvrđenih i preminulih slučajeva. Dakle, što se tiče preminulih slučajeva od COVID-a, tu nema značajnih promjena. Već, dakle, ja imam ovdje podatke od 47. do 56. tjedna epidemije, dakle do danas, unazad skoro 10 tjedana, i prosječna dob umrlih se nije bitno promijenila, ali prosječna dob oboljenih nam je pala sa 49,9, što je maksimum, na sada 42,5. Dakle, prosječna dob oboljelih je nešto pala, nešto mlađi ljudi oboljevaju. Hoće li se ususret blagdanima ponovno voditi propusnice za kretanje među županijama ili neke druge mjere kojima bi se ograničilo okupljanje ili druženja kako kućanstvena, tako i negdje drugdje? Hvala. Nema govora o, niti smo o tome razgovarali, kad govorimo o mogućem uvođenju tih međužupanijskih propusnica. Što se tiče mjera, znate da smo u ovoj fazi, a mislim da nam i epidemiološka situacija daje tu zapravo, se više orijentirali za ciljano, ajmo to tako nazvati, gašenje epidemije u onim županijama u kojima je incidencija
veća. Ono što jesmo poduzeli, a o tome smo razgovarali i prošli puta, na presici poduzeli određene korake, to je da svi stožeri civilne zaštite, uključujući i epidemiološku i općenito zdravstvenu struku i na lokalnim i na županijskim razinama, moraju više posvetiti pozornost i nadzoru nad provedbom epidemioloških mjera. One su u ovom trenutku, a zapravo možemo govoriti u zadnjih barem 10 mjeseci, među najmanje restriktivnim mjerama kad uzmemo cijelu Europsku uniju. Tome je slučaj i danas. Međutim, to jesu ozbiljne mjere. Međutim, ozbiljnost i učinkovitost tih mjera prije svega ovisi o njihovoj provedbi. S jedne strane, naravno, o disciplini svakog građanina, s druge strane, o i disciplini, ali i odgovornosti onih koji organiziraju svoje djelatnosti, tako da smo mi krenuli kroz lokalne stožere, naravno i kroz inspektorat i ravnateljstva civilne zaštite i državni inspektorat, ali i policijske službenike u povećani nadzor. U zadnjih dva dana, dakle ovaj vikend, je bilo negdje više od 5800 tih nadzora. Od toga su izdana 32 prekršajna naloga, 129 upozorenja ili organizatorima nekih okupljanja ili vlasnicima određenih objekata. I kao što sam kazao i prošli puta, ovaj tjedan, mislim negdje sutra, Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za zapošljavanje će donijeti uvjete, revidirane uvjete na tragu toga da oni koji krše mjere neće moći aplicirati, odnosno dobiti naknade za gubitke u poslovanju s obzirom na epidemiju i s tim u vezi donesene restriktivne mjere stožera civilne zaštite. Dakle, to je naš plan kako se nositi sa epidemijom u ovoj situaciji i u ovim danima. Mislim da je on i realan i racionalan i naravno ovisi prije svega o tome da svi koji imaju mjere i koji su ih dužni provoditi to i čine. Ovo je možda dobar trenutak s obzirom da pratimo i određene javne nastupe, pa još uvijek i nekakve primjedbe i kritike iz nekih sektora s obzirom na restriktivnost naših mjera. U ovom trenutku je Hrvatska moguće ili jedina ili jedna od par zemalja u kojoj je ugostiteljski, recimo, sektor otvoren. I to je, ja mislim, velika stvar za sve koji rade u tom sektoru. Naravno da je važno i za građane koji žele barem dobiti dojam o tome da život teče koliko toliko normalno, ali da bi to sačuvali, svi moramo i moraju preuzeti svoj dio odgovornosti i bilo bi bolje kad bi svi, ne samo stožeri, ne samo epidemiolozi, već i oni koji obavljaju poslove, njihovi predstavnici, svu energiju iskoristili kako bi se svim subjektima u njihovom sektoru, uključujući i goste, zajedničkim snagama objasnilo koliko je zapravo važno pridržavati se mjera i što je, nažalost, alternativa ukoliko toga nema i ukoliko nam brojevi budu i dalje rasli. Molas, ako možete reći, koliko je ljudi nakon cijepljenja dobilo COVID i da li je netko od njih razvio neki teži oblik bolesti? Imamo dojava za nekoliko slučajeva osoba koje su se cijepile sa oba dvije doze, a da su naknadno oboljele, ali svi njihovi, dakle svi oni izjavljuju da su njihovi simptomi blage prirode.
nije moja struka, ali s obzirom na intervju koji je dao prvi čovjek epidemiološke struke u Zadarskoj županiji danas u jednim dnevnim novinama, ja sam se čuo s njime jer me upravo zaintrigiralo kao i vas. Dakle, oni su registrirali od početka, znači cijepljenja negdje od kraja 12. mjeseca, nekih 40-ak slučajeva u Zadarskoj županiji, ali to nisu svi slučajevi, ovo što je kazao gospodin Capak, sa ljudi koji su dva puta dobili, dakle dobili dvije doze pa još prošlo 40 dana. Međutim, ono što je zapravo zaključak i njegov, a vjerojatno će biti i zaključak sveukupne struke, to je da oni koji su cijepljeni, ukoliko se zaraze i nakon toga, dakle to je teoretski pa i praktično u nekim slučajevima moguće, nitko od njih ne razvija ni teže oblike, niti je hospitaliziran, a pogotovo je u tom kontekstu zanimljiva činjenica da je u Zadarskoj županiji bilo zapravo jedan značajniji broj i korisnika domova za starije i nemoćne koji nakon cijepljenja, a ponovno su došli u kontakt s virusom, odnosno ponovno su bili pozitivni na testu, nisu razvili teže simptome. Dakle, to nas samo još jednom vodi prema zaključku da je cijepilo rješenje ove epidemije. Ako je to, hvala vam lijepo. Thank you.